U selu Tomašica kod Prijedora pronađena je masovna grobnica. Kako se pretpostavlja, tu su tokom rata u Bosni i Hercegovini ukopani posmrtni ostaci ubijenih Bošnjaka i Hrvata iz Prijedora. Ekshumacija je počela po naređenju tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Iste institucije saopćeno da pretpostavljaju kako je riječ o najvećoj masovnoj grobnici otkrivenoj u proteklih 10 godina na području Bosanske Krajine. U općini Prijedor još 1200 ljudi se vode kao nestali. Više detalja od Ljiljane Smiljanić. Iz tima koji radi ekshumaciju na ovom lokalitetu kod Prijedora potvrđeno nam je da je ovdje riječ o primarnoj grobnici. Međutim, za sad ne može da se vidi ništa više od ove iskopane zemlje i rovova, jer je iskopan tek dio grobnice, kako su nam pojasnili. Do saznanja o postojanju ove masovne grobnice došli su tako što su im bivši pripadnici Vojske Republike Srpske dali informaciju i doveli ih na ovo mjesto. Također su im rekli da je 1992. godine u periodu od 2 mjeseca ovdje ukopano više od 900 tijela. Tim koji ovdje radi za sad ne može da da više informacija niti detalja o tome koliko se posmrtnih ostataka ovdje nalazi. Kažu da će to tek moći po završetku ekshumacije. Ono što znaju jeste da je dio tijela izmješten odavde u sekundarne grobnice koje su ranije ekshumirane i koje su također bile na području opštine Prijedor, gdje je pronađeno blizu 400 ljudi. Također su nam rekli da je dio grobnice koji je za sad iskopan djelimično ispunjen vodom i da će im biti potrebne pumpe kako bi nesmetano završili ekshumaciju. Radovi će, kako pretpostavljaju, trajati nekih mjesec dana i bit će nastavljeni u ponedjeljak.